Doktore Bagarić, dobar vam dan i dobrodošli u program Naše TV. Posjetili smo vas u prostorijama Doma zdravlja Tomislavgrad koji po svemu sudeći ima puno novosti. Evo započet ćemo s kolonoskopijom i gastroskopijom. Pa prvo dobrodošli vi u naš dom. Važno je da je pokazujete interes, to je zapravo znak da se nešto događa. Istina, zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske mi smo pokrenuli taj projekat. Nabavili smo opremu, vrlo kvalitetnu opremu i u dogovoru sa našim profesorima, s jedne strane profesorom Bevandom u Mostaru, gdje je naš liječnik specijalizant, a s drugu stranu sa profesorom Izetom Hozom koji će zapravo ovdje dolaziti i raditi, dakle i kolonoskopiju i gastroskopiju, a kroz to vrijeme će educirati doktora Stipu Radoša i ostale ovdje kolege koji budu zainteresirani za pojedine programe. Nameće se pitanje zašto smo to nabavili. Pa prije svega, imajući u vidu veliki porast i općenito pobol od oboljenja gastrointestinalnog sustava, osobito tumora debelog crijeva, koji dokazano, ako se na vrijeme otkrije, na vrijeme detektira, da tako kažem, onda je gotovo posve uspješno njegovo liječenje, kao što, nažalost, je puno manje uspješno ako se to na vrijeme ne dogodi. Ja sam uvjerenja da ako napravimo ovaj program, ako educiramo ljude, ako, da tako kažem, educiramo ne samo naše osoblje, nego i naše ljude koji žive u ovoj općini i naviknu se na pretrage, potrebne pretrage, uključivo i ove, da ćemo zapravo smanjiti svu onaj težinu ove bolesti i smrtnost od ove bolesti. A također nabavili ste i opremu za ergometriju? Pa točno, dakle, upravo kardiovaskularne bolesti i maligne bolesti su zapravo među vodećim uzrocima smrtnosti općenito, ne samo u općini Tomislavgrad, nego na prostoru i Bosne i Hercegovine u cjelini i cijelog ovoga prostora Europe. I imajući to u vidu, mi zapravo sa našim suradnicima, vanjskim suradnicima, u ovom slučaju doktoricom Đikić, koja je liječnica kardiologinja u općoj bolnici u Livno, radimo jedan program, zapravo pretraga prije svega ultrazvuk srca do sada, a u buduće, zahvaljujući ponovo Vladi Republike Hrvatske i nabavi aparature za ergometriju, radit ćemo da kako i ergometriju, a s ciljem i s jednu stranu ranog otkrivanja, ali i pravog tretmana liječenja svih onih pacijenata koji imaju kardiološke probleme. Koliko domova zdravlja nudi ovakve usluge? Pa nije mi poznato, međutim, nažalost, nije mi poznato da neki od manjih domova zdravlja uopće nudi ovakve usluge. Vjerujem da u velikim gradovima, kao što je Sarajevo, ne znam, Mostar i tako dalje, se mogu ovakve usluge napraviti, ali u malim mjestima to se ne radi. Mislim da nema opravdanja za to, da kako nije krivnja na ustanovama, nego prije svega na kreatorima zdravstvenog sustava koji bi trebali znati da treba zdravstvene pretrage približiti pacijentima i da zapravo mi na ovoj razini, na primarnoj razini, obavimo što je više moguće obrade pacijenata i svega onog što je potrebno kako bi spriječili bolest, a da šaljemo u bolnice samo ono što je doista za bolnicu, a ne da bolnice opterećujemo sa određenim pretragama koje se mogu mirne duše napraviti i u mjestu stanovanja, odnosno u njihovim vlastitim domovima zdravlja. Evo, to je naš cilj. Uvodite i novi pristup liječenja djece, na koji način? Pa ne bih rekao čak da je to novi pristup, ali mi ga prihvaćamo kao jednu od opcija, a zapravo se odnosi i na projekat Ministarstva zdravstva, Federalnog ministarstva zdravstva i saznanja da zapravo što ranije otkrivanje, što ranija detekcija dječjih poremećaja, bez obzira, dakle, radilo se to o senzorici ili motorici ili o bilo čemu drugome, dakle, od praktički rođenja, rezultira uspješnim programom rehabilitacije i liječenja. Mi ovdje imamo dosta, ja bih rekao, ljudi koji su angažirani na tom projektu, imajući u vidu da mi imamo Centar za djecu s poteškoćama u razvoju u Kovačima i tamo imamo različite struke koje se bave tom problematikom, a istodobno i naši ovdje liječnici, ali i drugo osoblje, su prošli različite vidove edukacije i ušli su u program ranog otkrivanja određenih poremećaja. I praktički mi već sada radimo tu takozvanu ranu detekciju, odnosno ranu dijagnostiku. Radi se i na obnovi Centra za mentalno zdravlje. U kojoj su fazi radovi i što će to značiti za pacijente?
Pa ne možemo napraviti ništa bez potpore drugih. I ovim se povodom i ponovo se zahvaljujem, kao što sam malo prije nekoliko navrata to činio, Vlade Republike Hrvatske, u ovom slučaju dakako nadležnom ministarstvu i ministru Mandiću, gospodinu Goranu Čerkezu i svim onim ljudima koji su angažirani na ovome projektu. Moram spomenuti i švicarsku vladu koja je donirala novce i agenciju XY preko koje se zapravo implementira ovaj projekat. Pitanje mentalnog zdravlja je pitanje, mogao bih reći, svih pitanja. Dakle, svi mi smo bili ili jesmo ili ćemo biti osobe u potrebi kad je u pitanju čak i naše mentalno zdravlje. Dakle, nažalost, zbog rata, ratnih okolnosti, posljedica rata, velike nezaposlenosti, puno ljudi ima određene poteškoće koje zapravo iziskuju jedan sustavan pristup liječenja i te vrste skrbi. Ovdje u našem slučaju radi se o projektu obnove prostora Centra za mentalno zdravlje koji je prije bio poprilično neuvjetan, skučen. Sad imamo jedan već svijetao prostor, možete ga kasnije pogledati. Vidjet ćete, bit će to zapravo zadovoljstvo i našim djelatnicima, ali i našim pacijentima. Jer pokazalo se da kvaliteta zdravstvene skrbi ne ovisi samo o znanju, o angažmanu, o ne znam, predanosti, nego ovisi i o takozvanom ustroju, odnosno prostoru u kojem se obavlja. Nije isto da li nešto obavljate u prikladnom prostoru ili neprikladnom prostoru. Bogu hvala, mi ćemo imati sasvim prikladan prostor u budući. Dom zdravlja Tomislavgrad također uključen je i u projekt energetske učinkovitosti. Što je napravljeno? Pa zahvaljujući nadležnom ministarstvu iz Sarajeva, našim ljudima ovdje angažiranim u politici, odnosno u županijskim ministarstvima, našem načelniku općine, mi smo zapravo se izborili da uđemo u jedan vrlo ozbiljan projekat, vrijedan preko 430.000 maraka, energetske učinkovitosti na način da svugdje u ovoj relativno velikoj ustanovi uradimo novu fasadu, termofasadu, tamo gdje je nema, da izoliramo naše tavane, da zapravo nabavimo i nove, u ovom slučaju, kotlove za pelet i poboljšamo instalacije za grijanje, a sve s ciljem da što je više moguće uštedimo na utrošku energije kojeg inače trošimo na grijanje. Pritom treba imati na umu da se mi nalazimo na 900 metara nadmorske visine, da u općini Tomislavgrad stotinu dana je temperatura ispod nule. Dakle, s jednu stranu, puno trošimo za grijanje, za električnu energiju, za dosadašnje sve vidove grijanja, a s druge strane, ponovno nismo stvorili bili okruženje ugodnog okruženja u kojem će ljudi se dobro osjećati i liječnici i pacijenti. Dakle, velike troškove imamo, još se pri tome smrzavamo. Prema tome, ovaj projekat, zapravo, apsolutno vjerujem da će osigurati s jednu stranu velike uštede, a s drugu stranu ugodnost okruženja o kojem sam malo prije govorio, koji je vrlo važan u kvaliteti skrbi kao takvi. Evo, posljednjih dana bubrežni bolesnici na razini federacije prosvjeduju, dok se određeni klinički centri po medijima provlače zbog neuplaćivanja doprinosa svojim zaposlenicima. U kakvoj financijskoj situaciji je Dom zdravlja Tomislavgrad? Mogu li pacijenti, ali i zaposleni biti zadovoljni? Pa nažalost, ne možemo se puno hvaliti oko toga. Dapače, ima nekih pomaka, međutim, dapače, mogli bi se samo žaliti. Ali kako nisam sklon žaljenju, nego evo, pokušavamo na svaki problem odgovoriti nekom novom aktivnošću, tako moram i za ovo kazati. Istina, imamo velike probleme. Imamo probleme prema i neriješene doprinose, neuplaćene doprinose iz prijašnjih razdoblja, davnih prijašnjih razdoblja. Prema poreznoj, imamo također velike dugove pojedinačno prema različitim dobavljačima, osobito prema Elektru. Ja moram iskazati jedno poštovanje, odnosno moram iskazati zahvalnost prema svim našim dobavljačima koji nas zapravo trpe. Jer s jednu stranu osigurati kvalitetnu zdravstvenu zaštitu, a s drugu stranu imati stalnu oskudicu novca, to onda treba biti doista veliki umjetnik. Međutim, ja bih rekao da ta naša umjetnost se sastoji s jednu stranu ipak u različitim izvorima donacija koje uspijevamo osigurati, zahvaljujem svim donatorima, s drugu stranu u strpljenju naših pacijenata, a osobito strpljenju naših zdravstvenih djelatnika.
Treba kazati da se ovdje godinama nisu promijenile plaće, nije to samo slučaj kod nas, nego je to opća pojava na prostoru Bosne i Hercegovine. S druge strane, kvalitetna zdravstvena skrb traži novac. Dakle, ne možete osigurati kvalitetu bez troška, a istodobno kako sada na određen način plesati na toj tankoj žici tih mogućnosti o kojima govorimo. Evo, ja bih rekao da još uspijevamo, još do sada uspijevamo, da su naši pacijenti uglavnom zadovoljni našim uslugama, bit će sa svim ovim novinama o kojima smo govorili još zadovoljni. Ja se nadam da je došlo konačno vrijeme i da naš nadležni fond zdravstvenog osiguranja prihvati naše ove usluge nove koje mi radimo i da ih plati, a ne da ih mi zapravo naplaćujemo od naših pacijenata kako bi zapravo onaj uopće uspjeli davati i pružati. Svakako trebam ponoviti da je važnost razumijevanja ljudi koji vode zdravstveni sustav ključan, osobito nadležnog ministarstva. Ovim povodom moram pohvaliti našu novu ministricu u vladi naše županije, koja je iskazala veliki interes za ove probleme. Nadam se da će to doprinijeti razrješenju istih. S druge strane, fond mora konačno shvatiti, odnosno naš Zavod zdravstvenog osiguranja, mora konačno shvatiti da nije svrha sebi, nego da je on dio ovoga sustava i neshvatljivo je da, recimo, u Zavodu, ne znam, ljudi sa prosječnim obrazovanjem imaju veću plaću od naših liječnika specijalista. To jednostavno treba mijenjati. To su sigurno neki i od razloga zbog čega liječnička struka s područja cijele Bosne i Hercegovine odlazi na zapad. Kakva je situacija ovdje po tom pitanju? Pa nije samo s prostora Bosne i Hercegovine, vi vidite što se događa u Hrvatskoj. Dakako da su liječnici nezadovoljni stanjem, ali s drugu stranu mi do sada uglavnom održavamo jedan broj ljudi koji je nama ovdje, ne mogu reći optimalan, ali ipak s kojim funkcioniramo. I naša jedna liječnica je nedavno otišla u Njemačku. Nije samo u pitanju novac, ja bih rekao, nego je u pitanju i odnos. Razumijete? Dakle, kad sam malo prije govorio o promjeni odnosa nadležnog, u ovom slučaju, Zavoda zdravstvenog osiguranja, onda mislim na to da zapravo svi moramo shvatiti da moramo dijeliti sudbinu ove oskudice novčane. I onda u tom slučaju, ako ćemo tako raditi, onda moramo valorizirati što tko radi i prema onom što tko radi da ljude platimo. A ne prema broju ljudi koji su tamo ili nisu, prema ne znam nekim drugim preferencijama ili bilo čemu drugome. Dakle, o tome treba povesti računa kako bi zadržali postojeći kadar. Nadam se da ćemo ipak protivno svim ovim poteškoćama izdržati. S druge strane, isto je tako važno za zadržati kadar u jednoj općini, da liječnik raspolaže opremom, da, na primjer, svoju struku, svoju specijalnost može zapravo prakticirati. Ne možemo mi više, davno je prošlo vrijeme kad je liječnik sa nekom oskudnom laboratorijem ili, ne znam, sa stetoskopom bio zadovoljan i njegov pacijent. Danas to više nije slučaj. To je upravo razlog zašto mi zapravo, pored svih ovih poteškoća, idemo dalje. Nadam se da ćemo napredovati i u buduće, i sa opremom, i sa edukacijama, i sa svim ovim, kako bi zapravo odgovorili upravo na ovaj problem o kojem vi govorite. Evo, dobra vijest je, nedavno ste dobili specijalista neurologije. Hoće li u Dom zdravlja Tomislavgrad uskoro doći i neki novi specijalist? Ma mi imamo vrlo, ja bih rekao, povoljnu strukturu uposlenika. Malo tko ima gotovo 75% zdravstvenog kadra od ukupnog broja ovdje uposlenih. Ja evo već 4 godine gotovo da nisam zaposlio nekoga ko nije zdravstvenog usmjerenja, a u međuvremenu smo, ne znam, primili 4 liječnika opće medicine, 4 stomatologa, poslali 3 ljudi na specijalizaciju i tako dalje. Dakako, očekujemo još jednoga pedijatra i ovog časa još imamo 3 ljudi na specijalizaciji, jedno je već u proceduri odlaska, tako da zapravo mi vodimo račun o našem kadru. Puno vam hvala na razgovoru i sretno u daljem radu. Hvala vama i mislim da ova emisija treba potaknuti slične u ostalim zdravstvenim ustanovama kako bi se zdravstveni djelatnici ujedinili, objedinili, ali ne na način da stanu na jednu stranu, nego skupa sa pacijentima se izbore za ne svoja prava, nego optimalna prava kako bi kvaliteta zdravstvene skrbi bila osigurana i na višoj razini nego što je sad imamo.
I mi se nadamo istom. Hvala vam. Hvala vam.